Domi i ja smo zajedno već više od 30 godina i među našim prijateljima, kolegama smo poznati po tome što uvijek dolazimo u paru. Jer kad god imamo priliku negdje otići zajedno ili nešto obaviti zajedno, nećemo to obavljati sami. Mi osobno vjerujemo da za kvalitetu našeg odnosa smo odgovorni mi. Sjećam se prije jednog broja godina da sam imao priliku biti na jednoj poslovnoj konferenciji u Rimu. I šetali smo tamo ulicama, Rim je prekrasan grad. Jedino o čemu sam ja mogao razmišljati je moram dovesti ženu i djecu ovdje. I to smo i ostvarili. Nakon par godina je bio fantastičan izlet. Ovo me podsjeća na jedan od savjeta koji smo dobili od dragih prijatelja i koji nam je na jedan način, barem ovaj dio života, promijenio. Oni su rekli da kad ste kao obitelji, isto tako kad ste kao supružnici, da bi trebali naći jednu ili više aktivnosti koje uživate svi raditi zajedno. Ja se osjećam zaista sretnim i blagoslovljenim što Bibi i ja imamo jako, jako puno zajedničkih interesa. Dakle, volimo biciklirati, volimo planinariti. Sretan sam da imam i cure i ženu koja se sa mnom vozila na Nordschleife, Nürburgring stazi sa autom. Dakle, volimo se vozati, volimo istraživati stvari, volimo jedriti, roniti i zaista uživamo u tome. I ja se nadam da ovaj tjedan, kada obilježavamo tjedan braka, da ćete vi možda malo zastati, da ćete razmisliti koje su to možda vama aktivnosti koje vas spajaju zajedno i da ćete na taj način uložiti u brak i možda napraviti jedan novi korak. Ovaj korak koji smo mi napravili nam je zaista na sreću i na blagoslovi kad smo zajedno na biciklu, ne samo da rješavamo problem stresa, ne samo da rješavamo naš izlazak zajedno, već pokušavamo i mršaviti i raditi još više efekata. Nadamo se da ćete uživati ovaj tjedan i da ćete znati proslaviti i vaš brak i obitelj kao osnovnu jedinicu društva. Želimo vam lijep dan i da što više provedete kvalitetnog vremena sa svojim supružnikom. Bok svima. Bok.